kada se dan gubi, nestaje poput tamne sjene. Nekakav nemir i sjeta uvlače se tiho i nečujno. Osjetim da su došli i motaju se svuda oko mene. Najčešće na vrata sjećanja moga kuca neko minulo vrijeme koje se prikrada, polako ulazi u moje snove i sadašnje vrijeme. Ne ostaje dugo i ne priča mnogo. Sve zavisi od načete teme. Tek tako, kaže ona, svratim da ti prikratim vrijeme. Sama si, ponekad me zoveš, čemu se jako radujem, jer tada znam, ostaću dugo i pričati sa tobom o onome što smo zajedno sanjale i putovale kroz vrijeme. Život je tada ličio na nebeske dugine boje, vesele, jake boje i glasan smijeh, bile su radosti tvoje i moje. Pregledati albume uspomena u kome su slike ljubavlju obojene veselim i živim bojama, vjerno i stvarno dočarane, tada su slike vedre, sunčane, tople, šarene poput livade u ljetnom danu. Tada sam sama sa tobom i tvojom srećom, koja se vidi u tvojim snenim očima, poput odsjaja sunca za vedrih dana. Ne traje dugo takva ljepota, kao i sve u životu, tako i lijepa sjećanja kratko traju. Iza brda valja se oluja koja je nezaustavljiva, ruši dugine boje i šarene slike, potirući ih i pretvarajući u tamne i crne misli koje se roje u tvome sjećanju. Teško se crno-bijele slike sa obzorja i vidokruga naizmjenično smjenjuje sa tugom, ponekad sa srećom. Sve dok jednog dana obje se nesretnu, tada moraš ići kuda svi odlaze sa slikama svojim, koje nikada ne blijede i ne prolaze.